Zamjenik predsjedavajućeg zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Denis Bećirović u službenoj je posjeti Bosansko-podrinskom kantonu i općini Foča. Ovo je prva posjeta jednog državnog parlamentarca općini Foča u proteklih 8 godina, koliko načelnik Zdravko Krsmanović za svoga mandata pokušava grad na čijem je čelu otvoriti za saradnju i pomoći tamošnjim stanovnicima bez obzira na nacionalnu pripadnost. A tu posjetu danas je upriličio Denis Bećirović, zamjenik predsjedavajućeg predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH. O mnogo čemu se razgovaralo, ali najviše o projektima čija realizacija znači bolji život ovdašnjih ljudi. Jedan od tih projekata svakako je i sanacija Nacionalnog parka Sutjeska sa spomenikom na Tjentištu. Bećirović je rekao kako država tu mora pronaći svoj interes. Obavezuje na to prošlost naših naroda. Nedopustivo je da je trenutno nacionalni park u takvom stanju i ja mislim da moramo svi učiniti svoj dio posla kako bi što prije on dobio onakvo mjesto kako zaslužuje u Bosni i Hercegovini i u Europi i kako bismo na koncu u budućnosti svi zajedno imali koristi od toga i u međunarodnoj promociji Bosne i Hercegovine.